Ja sam Mark Bulard i danas postavljamo instalaciju Tisuća pepeljuga tu u Šibeniku. To su tisuća cipela koje sam našao na plažama Hvara. Skupio sam ih zadnje dvije zime. To je nevjerojatno koliko ih ima. Zato mi je palo na pamet ova ideja da napravim ovu instalaciju, jer ih imam stvarno jako puno na plažama. I ovo prvi put smo postavili u Hvaru, onda smo u Starigradu postavili, treći put u Splitu i danas smo u Šibeniku. Da idemo dalje. Ima tu svakakve japanke, ima patike, dječje cipele, ima evo, krasni primjeri. Ovo u stvari imamo poruku da pokažemo ljudi šta sve pluta u moru, šta sve završi na plaži. A ima ih jako interesantne. Dolazi iz Turske, iz Grčke, iz Italije, ali naravno i iz Hrvatske. Ima ih stvarno super stare, nove, retro, sve tu ima. Vidite, na primjer, ovako, kako je lijepa, a pokaži. Ovako. Čuvamo Jadransko more.